Dakle, u protekle 24 sata detektirano je novih 9 pozitivnih. Ukupno u Nastavnom zavodu za javno zdravstvo Andrija Štampar obavljeno je 2172 testiranja, od čega je 274 bilo pozitivno. Što se tiče broja osoba u samoizolaciji, u protekla 24 sata 35 osoba je u izolaciji, što znači ukupno 4692 osobe su u mjerama izolacije. Što sam rekao da kolegici našoj još ne pitanje o mjerama koje smo donijeli, vi postavljate pitanje o prodaji nekretnina. Među mjere spada svakako i obustava privremenog financiranja prije rebalansa proračuna Grada Zagreba, koje sam donio jer je to u moje ovlasti, koje je također na mrežama Grada Zagreba, na stranicama Grada Zagreba. A što se tiče nekretnina koje je Holding oglasio, radi se o nekretninama za koje je procijenjeno da bi bile više teret nego koristi Holdingu i da ih ili stavimo javno-privatno partnerstvo ili da ih prodamo. Riječ je o nekretninama koje nam stvaraju ne dobit, pozitivnu nulu ili sutra gubitak. Zadnji toga smo se odlučili. Ali, i zbog svega ovoga što se dogodilo, treba će nam svaka kuna. A posebno ona kuna koja bi mogla biti teret, a ne korist gradu za.